Dobar dan i veliki pozdrav svima. Evo nas još jednom videu gdje ćemo se također upoznati sa četvrtom Android aplikacijom na mom kanalu, pomoću koje ćete moći malo bolje da ispratite ovo svjetsko prvenstvo koje startuje danas. To je Android aplikacija pod nazivom OneFootball Brazil World Cup. Evo vidite, to je ta ikonica, kliknete. I što da vam kažem na početku, evo vidite, simpatično odrađeno, powered by Volkswagen, znači to je glavni sponsor ove aplikacije. Lijepo je dizajnirana, kao što vidite, lijep interfejs, dobro odrađena zaista aplikacija, sigurno jedna od 5 najboljih, pomoću koje ćete bolje pratiti ovo svjetsko prvenstvo. Ima veliki broj videa, vijesti, kao što vidite na glavnoj stranici tu su vijesti, znači koje se svako malo ažuriraju. Idete dalje, ovdje imate opciju live, tu su live tweetovi, ko voli Twitter i te stvari da prati, pogledajte veliki broj baš tweetova. Baš interesantno. Ovdje imate veliki broj videa, mislim da nijedna aplikacija vezana na svjetsko prvenstvo nema ovakav broj videa. Dalje, znači ovdje kliknete gore, znači imate vaš profil, naravno na početku vas pita da li želite odmah da se prijavite na aplikaciju, ja nisam to učinio. Znači ovdje odaberete vaš tim koji želite da pratite, znači kliknete ovdje u treću opciju do Live Today, vidite šta ima da se igra, evo vidite Live Event, Brazil, naravno Hrvatska 22:00 večeras. Zatim imate dalje, ovdje imate News Feed, imate Shadow naravno, jako dobro odrađeno, pogledajte. Zatim idemo dalje da pokažemo još koje opcije, ovdje imate Table, Stats, History, naravno sponsor u Volkswagenu i na primjer ovdje uđete u History, što mi je jako simpatično odrađeno. Evo pogledajte, znači imate tu historiju svih svjetskih prvenstava, pogledajte pobjednike, na primjer evo Francuzi itd. Evo vidite ovdje su na primjer u Africi, Južnoj Africi 2010. Španija, kliknete, vidite rezultat finale Španije Holandija 1:0, Thomas Miller zlatna kopačka, igrač turnira Forlan iz Urugvaja, zaista ne znam gdje je taj čovjek sad. Zatim ide Best Young Player, također Thomas Miller, Iker Casillas najbolji golman i imate ovdje znači standardno prva postava turnira i tako jako dobro odrađena aplikacija. Znači za sve ljubitelje ovoga svjetskog prvenstva koji startuje večeras, instalirajte ovu aplikaciju i budite upućeni u sve vijesti, statistiku, tweetove, veliki broj videa i prosto uživajte u ovom svjetskom prvenstvu koje startuje večeras. Mobogen je market i besplatno je možete skinuti. Veliki pozdrav i do gledanja.